Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Večeras će igrač s nedobitnim listićem na Lotu 7 imati novu priliku za osvajanje sjajnih dobitaka, jer s nama je dobitnik 51. kola od 16. svibnja 2024. Dobro nam došli i slobodno se predstavite. Dobro večer. Boris iz Zagreba. Trenutno živim i radim u Primoštenu. Dobrodošli, gospodine Boris. Kratko pitanje za vas. Hoće li vam ovo večeras biti prvi veći dobitak? Veći da. Nešto manjih sam dobio. Odlično. Onda neka i sa srećom zavrtite kolo, imate priliku osvojiti se do jackpota, to jest do 100.000 eura. Sretno! Vrtnja je valjana samo ako kolo prođe minimalno jedan puni krug. A ostvareni dobitak pokazuje plastični jezičac koji se zaustavio na 2000 eura. Borise, iskrene čestitke, 2000 eura ste osvojili. Hvala lijepo. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate priliku za druge vrijedne dobitke. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 53. kolu jackpot sedmice iznosi 1.000.000 eura, a u igri Joker u 158. kolu jackpot iznosi 60.000 eura. Napominjemo, dobitak 6+1 iznosi 50.000 eura. Odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo koji su to Joker brojevi večeras izvučeni. 2, 9, 7, 9, 3, 7. A dobitna kombinacija glasi 2, 9, 7, 9, 3, 7. Iskrene čestitke dobitniku iz Rijeke, koji je u 52. kolu igre Loto 7 osvojio dobitak 6+1 od 50.000 eura. Stiže nam prvi broj. 29. 7. 12. 8, 24, 16, 34, 5. I dopunski broj je 5. A dobitna kombinacija glasi 7, 8, 12, 16, 24, 29, 34 i dopunski broj je 5. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena, ali kao što možemo vidjeti, imamo dobitak 6+1 od 50.000 eura. A u ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je na prodajnom mjestu Hrvatske lutrije u Zagrebu. Adresa je Ivana Pergošića 3. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Pogledajmo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 60.000 eura. Dobitak 6+1 iznosi 50.000 eura, dok je sedmica 1.000.000 eura. Izvučene uplatne brojeve druge šanse pratite putem interneta na Lutrija.hr. Vjerujemo da ste uživali u današnjoj emisiji i nadamo se da su izvučeni baš vaši sretni brojevi. Do sljedećeg kola, lijep pozdrav!
Poštovani gledatelji, u ovom 53. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 7, 8, 12, 16, 24, 29, 34 i dopunski broj je 5. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 60.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura, dok je sedmica 1.000.000 eura. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Lijep pozdrav!